U prvom poluvremenu vođena je vrlo neizvjesna borba, u drugom se otvorilo serijom odbrana Aide Demirović i dobrim završnicama u napadu. Pa prvo poluvreme, kao što ste vidjeli, bila je guta utakmica. Prije svega zato što smo mi igrali u nekom grču, velikom grču. Znači, ova važnost utakmice i djevojke, bez obzira što imamo par iskusnih igrača i nije sputala, znači nismo dugo igrali ovako, kako da kažem, neizvjesnu i jaku utakmicu sa boljim protivnikom. Želim da pohvalim goste koji su pružili stvarno dobar otpor, čak bolji nego što smo mi očekivali. Mi smo se u prvom poluvremenu, kao što kažem, opet igrali u grču, u drugom poluvremenu se to malo otvorilo, a Aida nam je dala vjetar u leđa sa svoje 2-3 odbrane, mi smo se lijepili na 4-5 razlike, onda smo opet sa našim klasičnim greškama koje se već dugo dešavaju, sa 20 činjacima smo ih vratili mi sami na jedan razlike, ali evo na kraju se to opet otvorilo, djevojke se odigrala do kraja maksimalno, želim još jednom da ih pohvalim, da ih čestitam i da se zahvalim u ovoj divnoj publici koja dugo nije bila u većom broju utakmicama jedinstva.